Sutra ujutro i prije podne pretežno do potpuno oblačno na sjeveru, a lokalno maglovito po kotlinama. U većini ostalih pridjela uz promjeljivu oblačnost i sunčane intervale na jugu sunčano. Poslije podne promjeljivo oblačno sa sunčanim periodima i malo toplije nego prethodnih dana. Na sjeveru i dalje lokalno zadržavanje niske oblačnosti. Najviša dnevna temperatura vazduha danas je bila u intervalu od 3 do 8 stepeni, dok će sutra biti od 7 do 10. U srijedu ujutru uz promjeljivu do pretežno oblačnost, lokalno na istoku uz maglu, tokom dana promjeljivo oblačno sa dužim sunčanim periodima i toplije nego prethodnih dana, temperatura od 6 do 10 stepeni. U četvrtak će prevladavati pretežno do potpuno oblačno, vjetrovito i dalje toplo iznad prosjeka za decimbar. U dinarskom pojasu povremeno će biti slabe kiše, u ostalim predjelima suvo, temperatura vazduha od 7 do 11 stepeni. U petak jutro oblačno sa kišom u većini predjela. Uz zahlađenje kiša će popodne prvo na planinama na zapadu, pa onda u nižim predjelima na sjeverozapadu i zapadu prijeći u susnježicu i snijeg. Uveče i u noći na subotu uz formiranje snježnog pokrivača. Temperatura vazduha će biti u padu, pa će uveče biti od 2 do 7 stepeni Celzijusovih.